sa delegacijom Crne Gore kao na neki način domaćinom smo razgovarali o budućoj suradnji. Izrazila sam zadovoljstvo i čestitke obzirom da Crna Gora već sljedeći mjesec postaje punopravna članica na NATO-a, a obzirom da kao naša susjedna država sa kojom nemamo otvorenih pitanja, sigurno će biti na neki način naš veleposlanik i lobista pored Republike Hrvatske i Republike Slovenije u NATO za aktiviranje mapa i dalji naš euroatlantski put. Naravno, obzirom da mi već i sad imamo potpisane sporazume o suradnji, uputila sam poziv ministru obrane Crne Gore da posjeti Ministarstvo obrane, odnosno Bosnu i Hercegovini, i vjerujem da ćemo to do kraja godine realizirati. Sa delegacijom Sjedinjenih Američkih Država razgovarali smo, a moram kazati da je u ponedjeljak sastanak jednako tako zvanični u Ministarstvu obrane o potrebi da se aktivira map za Bosnu i Hercegovinu na način da smo prezentirali, da sam prezentirala postignuća Ministarstva obrane u posljednjih dvije godine kad je u pitanju registracija perspektivne nepokretne vojne imovine, kad je u pitanju konsenzus u predsjedništvu oko aktiviranja mapa koji je u biti potvrđen samim usvajanjem pregleda obrane i svih dokumenata koji su sadržani uz pregled obrane, kao i zaključak koji je prije manje od mjesec dana donijelo predsjedništvo gdje ponovno potvrđuje opredjeljenost za aktiviranje mapa i naš euroatlantski u stvari put na neki način i očekuje od institucija, prvenstveno Ministarstva obrane, ali i ostalih institucija da poduzmu sve kako bi došlo do što skorijeg aktiviranja mapa.